U našem popodnevnom programu Petkom imamo glazbenog gosta. S nama je Dalibor Herceg, kojeg pozdravljam na telefonskoj liniji. Dobro nam došao. Lijep pozdrav vama i svim vašim slušateljima. Povod našeg razgovora je novi singl, pjesma Otkrivam još jednu laž. Za početak, Dalibore, predstavi se našim slušateljima. Znači, ja sam Dalibor Herceg, dolazim iz Karlovca, glazbom se bavim već dosta vremena, no zadnjih godinu pol dana intenzivno gradim pjevačku karijeru. Prije sam bio više u onoj klasičnoj domeni, završio sam glazbenu školu, muzičku akademiju i tako obradovao se u tom smislu, no međutim i paralelno s tim sam se počeo zanimati za glazbenu produkciju. No, kako to sam malo prije rekao, znači svoju pjevačku karijeru više sam ozbiljnije počeo graditi pred otprilike godinu i pol dana i rezultat svega toga je i nedavna objava mog albuma Programiran da budem tvoj, kao i ovog singla Otkrivam još jednu laž. Kada si saznao da je glazba to čime se želiš baviti? Svi u mojoj familiji su uglavnom bavili glazbom, uvijek su nešto svirali i onda odmah ja još ko mali skupa s njima, prvo nekakve bubnjeve, kao nekakav, to je bio naš domaći bend, pa onda sam svirao ostale instrumente i tako. Uvijek me to zanimalo, a kasnije onda kako je moj nekako skužio da ja imam bilježicu za to, upisao me u glazbenu školu u Karlovcu i tako je to onda sve skupa krenulo. Znači od malih nogu? Od malih nogu. Tko je napisao ovaj aktualan single, pjesmu Otkrivam još jednu laž? Sam i glazbeni producent, tako da sam ja napravio glazbu, aranžman, kompletnu produkciju, dok je tekst pisao Đulan Jakovac. Da li možemo očekivati i video izdanje ili spot? Tako je, već smo počeli lagano razmišljati o video spotu također za tu pjesmu, no međutim za početak nam je bitno da se ta pjesma zavrti najprije na radiju, da ćemo malo povratnu informaciju od ljudi kako im se pjesma čini, no međutim definitivno jako je dobar odgovor sa radio stanica, dosta ju puštaju, tako da je to zbilja dobar razlog da se snimi posljednji. Da, pjesma onako možemo reći u pop žanru. Tako, jedan moderni pop dance, ima svakako prizvuka, iako je to zapravo nekakva klasična pop pjesma, no međutim napravljena je dosta moderni zvukovi su u pitanju. Kasnije će naši slušatelji čuti tu pjesmu. Pretpostavljam da se ova pjesma nalazi i na tvom novom albumu, možemo reći albumu prvencu na hrvatskom jeziku, Programiran da budem tvoj. Album Programiran da budem tvoj ima 12 pjesama, već nekoliko pjesama s tog albuma ima neka svoja promo video izdanja, zadnji spot koji je bio aktualan bio je za pjesmu Kapi kiše inače. To je inače i pjesma s kojom sam se predstavio na festivalu Vaga u Karlovcu. Tko je sve radio na albumu? Tekst je pisao Dubravko Vekić, ja sam radio glazbu, aranžmane, produkciju kompletnu, tako da manje više uglavnom radim sve sam, nekako sve svoje te ideje koje imam pokušavam realizirati na svoj način. Izdano je nekoliko albuma na engleskom jeziku. Kako je došlo do toga? Pa albume na engleskom jeziku su zapravo presjek tog nekakvog mog rada koji sam ostvario tamo od 2009. do 2012. Naime, ja sam dosta surađivao sa mladim producentima, DJ-ima, praktički iz cijelog svijeta, sa svih kontinenata. Uglavnom to je bilo virtualno, no međutim mi smo uspjeli putem interneta ostvariti zanimljive suradnje i dosta je tih producenata našlo i neke izdavače vani koji su te radove objavljivali, tako da se moja glazba dosta nalazi na tim nekim klubskim kompilacijama vani, a diskografska kuća Perlička Records je krajem prošle godine objedinila sve te, možemo tako reći, najbolje radove na 2 CD-a. Jedan se zove Mixed Emotions, a drugi se zove Forbidden Feelings. Rekao si da si nastupio i na festivalima. O kojim se festivalima to radi i kako si zadovoljan nastupom? Nastupio sam prošle godine na festivalu Vaga u krajem 10. mjeseca u Karlovcu i nastupio sam na festivalu Dark Fest početkom 6. mjeseca prošle godine. Zanimljivi eventi, kako bi to neki rekli. Možete upoznati kvalitetne mlade ljude koji se nalaze tako na početku svojih karijera, znači ljude slične meni, možemo tako reći,
I tako, lijepo je to druženje, upoznate nove ljude, neke nove kontakte. Mogu također i kontakti se mogu naći, tako da to jako dobro. Preporučio bih svim mladima da pokušaju ako je nešto drugo se pojaviti. Što se tiče ostalih nastupa, promocije albuma? Sad smo, što se tiče promocije albuma i ovog singla, otkrivamo još jednu laž na jednoj radijskoj turneji. Tako pokušavamo što više radio Hrvatskoj upoznati sa mojim likom i djelom, sve što sam ja to napravio, i da ljudi čuju ovu novu pjesmu. Nakon toga će vjerojatno ukrenuti još neki festival. Na ljeto također će biti dosta nastupa, svemu tome će ljudi koje zanima moći pročitati na moje službenoj web stranici www.daliborherceg.com.hr. Eto, baš sam htjela naše slušatelje uputiti na tvoju web stranicu. Onako mi se čini na prvi pogled vrlo zanimljiva, pa neka svakako odu na, još jedan put ponovi na koju adresu. www.daliborherceg.com.hr. Tamo mogu, znači, sve novosti pronaći o tebi. A reci, koji su ti inače uzori u glazbi? Uzora ima različitih, iako ja zapravo nemam konkretno nekog na kog bi se referirao, to je uglavnom, obzirom da ja volim tu modernu, više možda elektronsku glazbu, tako da to varira od mjeseca do mjeseca, od godine do godine. Uglavnom, sve to nekako ima na kraju utjecaj na mene, sve što slušam, a volim slušati zbilja do različite stvari, od popa do čak i roka, ali uglavnom se nekako uvijek vraćam na taj nekakav elektronski izvučenje. Čega to ne znam, ali uglavnom to me nekako uvijek me to zanimalo, tako da i moja glazba je u tom nekom stilu. Pročitala sam negdje da nastupaš i na humanitarnim koncertima. Da li te možda možemo vidjeti negdje u blizini Varaždinske županije? Za sad nemam znanja za trenutno nikakve evente u tom području, no međutim ukoliko me pozovete, ja ću se rado odazvati na svaki humanitarni event koji ćete organizirati. Baš mi je drago. Puno hvala na ovom razgovoru. Ja ti, Dalibore, želim puno uspjeha u tvom radu i da se još mnogo puta čujemo sa tvojim novim pjesmama. A sada predlažem da čujemo novu pjesmu, novi singl, Otkrivam još jednu laž. Hvala vama što ste me pozvali u vašu emisiju. Još uvijek pored sebe te poželim, no u mislima ostaje tek nemir. Želja da te još jednom pobjedim i žudnja da te poljubim. Pred san šapuću mi tvoje oči, da sam još uvijek tvoj. Iako znam da smo stranci u noći, ostaješ zauvijek u srcu mom. Ugašena su svjetla i nastao je mrak. Spustila se magla, otkrivam još jednu laž. Počela je kiša, to je naš kraj. U tvojim očima ne vidim više onaj stari sjaj. Kišno jutro ulazi u moje zjenice, za tvoj bijeg smišljam nove isprike. I eto već je zora, a ja spreman za novi san. Ostaju neizgovorene riječi na usnama, neostvarene želje u kasnim satima. Želio sam ti sinoć barem čuti glas, ali ti više nisi dio nas. Ugašena su svjetla i nastao je mrak. Spustila se magla, otkrivam još jednu laž. Počela je kiša, to je naš kraj. U tvojim očima ne vidim više
sjaj. Gašena su svjetla i nastao je mrak. Spustila se magla, otkrivam još jednu laž. Počela je kiša, to je naš kraj. U tvojim očima ne vidim više onaj stari sjaj.